muzej. Hladno mi je, prazan sam i niko neće da me posjećuje. Usamljen sam. A znate li šta bi me učinilo sretnijim? Kada bi mi bilo toplije, kada bi me posjećivali ljudi, a posebno djeca, i učila o našoj prošlosti. Jer ko poznaje svoju prošlost, može je porediti sa sadašnjošću, a onda planirati svoju budućnost. E to bi za mene bila prava sreća. Vaš muzej.